Biće problem.
바로 최초의 매치를 향해 백화점 전자사 인카소카 Karađorđe su izgubili senior po sama 2-0, a svima su ostalima dali 4-5 Milutinu. Ali su klinke većina u Milutinu. Sljedeći put će da ustane, ako bude ovaj. Drugi put bi ovako bi dao. Ovo je spora i... Good luck.
gore. Uzmi je, daj u gore. Kad malo se... Thank you.